Domovinskog pokreta, dakle ne jednog, ne dvojice, nego kompletne naše garniture, znači sva tri ministra su danas ovdje sa mnom i sa nama, jednako tako svi državni tajnici i velika većina saborskih zastupnika iz redova Domovinskog pokreta. Točnije, od 11 naših saborskih zastupnika, 9 ih je ili danas ovdje sa nama, a gospodin Mesić putuje i pridružit će nam se u danima koji su pred nama kad budemo na terenu i u kampanji obilazili naše izborne jedinice. Zašto je ovo važno naglasiti? Zato jer s ovim ljudima ovdje želim nastaviti posao kojeg smo započeli, a to je da sam, kad sam došao u Domovinski pokret, stranku preuzeo na jedva 2%, nakon čega smo osigurali kontinuitet pobjeda, dobrih rezultata i na kraju postigli ono što Domovinski pokret nikad nije imao, postali vladajuća većina u Hrvatskom saboru, a jednako tako član izvršne vlasti, odnosno vlade Republike Hrvatske. Sa tim činom htjeli smo biračima poručiti da smo tu, da smo jaki, da smo kompaktni, da nismo kritičari i da samo znamo prigovarati, nego da smo oni koji su voljni preuzeti odgovornost za procese, za promjene u Hrvatskoj, da smo oni koji smo uvažili reakciju hrvatskih birača na izborima kada su nam povjerili svoje povjerenje u brojci iznad 200.000 jednako sa partnerom, dakle Hrvatskom demokratskom zajednicom, koji su dobili preko 700.000 i shvatili smo to kao poruku da se traži promjena u jednoj mjeri dosadašnjeg smjera koji je ipak u jednoj velikoj mjeri dobio potporu i podršku na izborima i stoga iz te konkluzije je nastala ova vladajuća koalicija. 4 godine su pred nama. Mislim da ste svi svjedoci, iako znam da mnogima smetamo, i političkim oponentima s lijeva, ali i nekima, pod navodnicima, s desna, koji su jako glasni ovih dana, pa ih vidimo, nažalost, po nekim izjavama koje štete Domovinskom pokretu, čak i iz redova Domovinskog pokreta, gdje se prozivaju naši ministri, naši državni tajnici, naši saborski zastupnici, jer eto, nisu u ova 2 mjeseca ili 3 mjeseca preokrenili i okrenili Hrvatsku naopako. Podsjetit ću sve te da primjerice ministar Šipić još nema praktično svoje urede i svoju zgradu kao ministarstvo i ministar. Podsjetit ću sve te da Domovinski pokret i mi kao ljudi nismo od jučer, nismo netko tko daje obećanja u prazno i tko misli da se stvari mogu promijeniti preko noći. Mnoge stvari smo već promijenili i mislim da ćete to svi svjedočiti, a onaj tko nije spreman sebi priznati, nek se zapita malo oko stvari, nekoliko ću ih samo istaknuti, koje su nama izuzetno bitne. Pa se zapitajte kako izgledala proslava Oluje u Kninu na dan pobjede i domovinske zahvalnosti 5. kolovoza, kako je prolazila 9. bojna HOS-a prošle godine i kako je to bilo ove godine. Zapitajte se kad je na nacionalnim televizijama u udarnim terminima zadnji put gostovao Marko Perković Thompson, a to se dogodilo. Zapitajte se nešto što mediji ne vole prenijeti, a ja ću reći, jer zahvaljujući naravno Ministarstvu unutarnjih poslova, ali i Domovinskom pokretu su procesuirane jugoslovenske zastave kojima se mahalo i u Zagrebu i u Puli. Jednako tako, podsjetit ću vas na jednu vrlo bitnu stvar, vrlo važnu stvar za nas u Domovinskom pokretu, da je Fortenova, a samim tim
i vrijedno poljoprivredno zemljište i djelatnosti u industriji proizvodnje hrane ostala u hrvatskim rukama, što je nešto što se tiče izravno ministra Šušnjara, ali jednako tako i ministra i potpredsjednika hrvatske vlade, gospodina Dabre. To su pomaci koji su vidljivi, koji su mjerljivi, koje je Domovinski pokret već svojom nazočnošću počeo činiti i podsjetit ću ono što većinu naših birača zanima, SDSS više nije čimbenik vladajuće koalicije. SDSS više nije sastavni dio vlade i što god pričali zluradi komentatori, novinari, to je činjenično tako. I tako će i ostati. Dok je Domovinski pokret u vlasti, čuvat ćemo hrvatski identitet i kulturu, braniti istinu o Domovinskom ratu, štititi sigurnost hrvatskih građana i promicati tradicionalni brak i obitelj kao naše vrijednosti. Znali smo da sve ovo neće biti lagan zadatak, znali smo da nećemo moći napraviti sve u prvom mjesecu, ni u prvoj godini, ali ono što sam rekao od prvog dana, mi ćemo svoje obećanja ispuniti neka u prvoj godini, a neka u trećoj i četvrtoj godini. Ali ćemo ih ispuniti. Da bi to napravili, potreba nam je do sljedećih parlamentarnih izbora kontinuitet, timski rad, povjerenje i mir. Mir među sobom. Ovaj tim ljudi koji je okupljen ovdje oko mene čine ljudi koji nisu odbili, i naglašavam to, nisu odbili ponuđena mjesta. Jer nudilo se i mnogim drugima koji su to odbili. Oni nisu birali niti htjeli biti neko ko će iz sjene upravljati, netko ko se boji odgovornosti, bilo ministarske fotelje, bilo fotelje državnog tajnika ili zastupnika u Hrvatskom saboru. Ovi ljudi su hrabro se prihvatili odgovornosti svojih dužnosti i uhvatili se u koštac i sa problemima, i sa izazovima, i sa medijima, i sa svim drugim, vjerujući u sebe, u Domovinski pokret i u ljude s kojima rade. Ako netko iz ovog ili onog razloga, to je poruka svim domovincima, ne može u prve redove. Taj netko ne može upravljati strankom. Ukoliko netko ne može u prve redove, bilo zbog svoje prošlosti ili zbog nekih drugih tereta koje ga muče, za njega ima mjesta u stranci, ali on ne može biti taj koji odlučuje. Domovinskom pokretu trebaju ljudi koji donose odluke, a ne nečije marionete. Domovinskom pokretu trebaju vođe, a ne vladari iz sjene. Naši članovi i cjelokupan hrvatski narod mora znati tko je za što odgovoran i što može očekivati od koga. Zato se Domovinski pokret, poglavito sad kad smo dio vlasti, odlučio za jedinu poštenu domoljubnu politiku, a to je da u prvom redu budu jasna imena i prezimena koja odlučuju, koja su perjanice bez ikakvih sjena i ljudi koji su skriveni u sjenama. Ja sam osobno za Domovinski pokret kao predsjednik odgovoran od trenutka od kad sam preuzeo časno mjesto predsjednika Domovinskog pokreta. Odgovoran sam i za ono dobro i za ono loše što se dogodilo u Domovinskom pokretu. Ali ipak sam stava da se dogodilo puno više onoga dobroga. Vodio sam Domovinski pokret u oporbi i želim ga nastaviti voditi i sada kada smo na vlasti. Mogu razumjeti ambiciju nekih ljudi koji nisu bili dovoljno hrabri dok smo bili u oporbi, dok smo bili na 2% i koji sada isturaju svoje ambicije i odjednom se prizivaju naknadnoj pameti pa im svašta smeta u Domovinskom pokretu,
pa nam svašta zamjeraju. Međutim, pitam se gdje su bili dok smo u vatri kovali pobjedničke rezultate i doveli Domovinski pokret u poziciju vlasti. Ali demokratska smo stranka, svatko ima pravo na kandidaturu i na izbore. I zato pozivam još jednom sve članove Domovinskog pokreta koji imaju zdravu ambiciju, koji žele dobro Hrvatskoj i Domovinskom pokretu, neka se kandidiraju na ovim izborima, a naši delegati na izbornom saboru, ne izvanrednom saboru, nego redovnom izbornom saboru, će odlučiti o tome tko treba nastaviti voditi Domovinski pokret. A siguran sam i svi ćete se vi složiti da sa ovakvim ostvarenjima i ovakvim rezultatima kakve smo mi postigli, da samo netko tko ne želi Domovinskom pokretu dobro može promišljati o nekakvim drugim kombinacijama. Hvala vam lijepo. Sve vas lijepo pozdravljam. Evo, čast mi je da se pred ovim ljudima, pred naša tri ministra, pred našim državnim tajnicima, pred našim saborskim zastupnicima, da sam se kandidirao za zamjenika Domovinskog pokreta. U Domovinskom pokretu sam od prvog dana jedan od osnivača. 4 godine sam se borio u oporbi i to jako glasno, vrlo dobro znate i vi novinari. I sad smo dočekali da iz prvih redova gledam kako naši ministri i mi kao saborski zastupnici, kao odgovorni ljudi, mijenjamo Hrvatsku na bolje, jer to je poanta politike. Doći u vlast i probat promijeniti nešto za hrvatske ljude, vratiti mlade u Hrvatsku, pomoć mladima da ne odlaze iz Hrvatske kroz ministra Šipića, koji sam siguran će to dobro odraditi, kao i gospodin Šušnjar kao ministar gospodarstva. Predsjednik Penava je i rekao što je već napravio do sada kao ministra Dabru za poljoprivredu, koji je ključ opstanka jedne nacije, samodostatnost u hrani i u svemu drugome. Izuzetna mi je čast što su sa mnom ovdje heroji Domovinskog rata. Od Ivice Kukavice, Tomislava Josića, Zlatana Bašića, Damira Markuša, Milenka Bilića, da ih ne nabrajam dalje. To su dečki koji su 90. godine, kad su svi govorili da ćemo izgubiti, stali u obranu Hrvatske zajedno sa mnom. Tako su i sad stali u obranu i dali svoje vrijeme, sve svoje, da probamo promijeniti i staviti Hrvatsku na pravi put, da idemo putem koji smo mi zacrtali u Domovinskom pokretu. A to je Vukovarska Hrvatska. Kad kažem na Vukovarska Hrvatska, tu mislim na hrvatski narod koji je prošao patnju, borbu, ali ponosan i čestit je ostao i poslije toga. To je ta Vukovarska Hrvatska, to je ta Hrvatska za koju ćemo se boriti, za dostojanstvo branitelja, da ih ne progone, da ih ne hapse kao najveće kriminalce, a ako nose svoje insignije, da se borimo za nestale, da se pronađu, da se borimo za ratne zločine, da budu kažnjeni, a ne da nam u vladi sjede ljudi koji su učestvovali, naravno mislim u prošloj vladi, koji su učestvovali u neprijateljskim snagama. Domovinski pokret je izbacio takve ljude iz vlade i to je veliki uspjeh za Domovinski pokret, vjerujte mi, jako veliki uspjeh i to našim glasačima jako puno znači, da SDSS ne odlučuje apsolutno više od ničega. I izuzetna mi je čast što ću biti za gradonačelnika Vukovara, Ivana Penave, njegov zamjenik, zato što je taj čovjek, od kad je ušao u politiku, se bori za ove vrijednosti, za ovu Vukovarsku Hrvatsku. Bori se za dostojanstvo branitelja, bori se za procesuiranje ratnih zločina i kad to nije bilo popularno, stao je na čelo s nama i rekao je idemo napraviti prosvjed, idemo pokrenuti stvari sa mrtve točke. I volio bih samo još jednu stvar reći. Biti zamjenik predsjednika Domovinskog pokreta je velika čast.
ali to je protokolarna obveza. To nije predsjednik u sjeni. To je protokolarna obveza koja je časna i meni je izuzetno čast biti da predstavljam predsjednika Domovinskog pokreta na osnivanju, ne znam, neke županijske organizacije kad je on spriječen i ne može ići. Ali to je to. To je to. Nikakav predsjednik u sjeni koji bi trebao val biti predsjednik Domovinskog pokreta nečija marioneta. To po statutu, koji god pročitao statut Domovinskog pokreta, zna da je zamjenik predsjednika Domovinskog pokreta zapravo protokolarna dužnost. Izuzetna mi je čast i zadovoljstvo što ću to obnašati. Siguran sam u ovaj tim koji stoji iza nas, siguran sam u pobjedu i pozivam sve druge da se kandidiraju, sve ljude iz Domovinskog pokreta, svaki član se ima pravo kandidirati i odmah da kažem, svakom ću potpisati za kandidaturu, nemam problem s tim. Slobodno nek se kandidiraju, a ne preko koje kakvih medija i novinarčića gdje pokušavaju puštati neke balone i pokazivati da je neki raskol u Domovinskom pokretu. Nema raskola, idemo 31. izabrati novo vodstvo, idemo u daljnje pobjede, idemo mijenjati Hrvatsku, to smo obećali biračima i to ćemo napraviti. Evo, hvala lijepo. Može pitanja, samo se molim vas predstaviti. Gospodine Penava, za početak, evo sami ste rekli, trojica ministara su uz vas, tu su državni tajnici. Možemo li reći da je ovo iskazivanje vaše moći? Je li to direktna poruka, pa gospodinu Radiću prije svega, da nema šanse u ovoj bitci, da ne kažem baš ratu? Pa prvo i osnovno, nemam informaciju uopće hoće li se gospodin Radić kandidirati za bilo koju funkciju. Do sad znate svi kako je išlo i da je gospodin Radić imao moju punu podršku kao i cijele stranke prilikom predlaganja kandidata za mjesta ministara, da se povukao s nje, što nas je sve skupa iznenadilo i shvatili smo poruku da nešto postoji zbog čega se gospodin Radić ne može kandidirati za takva isturena mjesta, tako da bi iskreno me iznenadilo da istakne svoju kandidaturu i za mjesto predsjednika, ako ćemo pratiti tu logiku i ako se na tom polju ništa nije promijenilo. Međutim, ukoliko kad govorimo o strujama, ja doista ne znam da postoji struja gospodina Marija Radića unutar Domovinskog pokreta. Gledam neke naše članove i ne mogu se načuditi istupima u medijima koji izravno štete i ne mogu vjerovati da ti ljudi ne vide da oni izravno sa svojim istupima štete Domovinskom pokretu. Pa još imam onu dozu razumijevanja kad se napada mene osobno ili kao predsjednika Domovinskog pokreta, svejedno, jer uvažavam ambicija i da svatko voli biti bitan, ali da se napada Domovinski pokret, da se sada, evo, jučer čitam izjave gospodina Čabaja, da se napada i sumnja praktično u tijelo Središnje izborno povjerenstvo kojeg smo ovdje u ovoj prostoriji svi zajedno jednoglasno izglasali, pa i gospodin Čaba i gospodin Radić i gospodin Peternel prije samo 2 godine. Pa se pitam što se u tim ljudima promijenilo. To izborno povjerenstvo je ostalo isto. Isti ljudi. Izabrani na prijedlog gospodina Radića. Sad čitam nekakve sumnje. Znači, vi osjećam jednu intenciju destrukcije Domovinskog pokreta. Osjećam ono što mi je bilo jasno za lijevi spektar političke scene, da Domovinski pokret smeta kao čimbenik vlasti, ali da to čine ljudi unutar Domovinskog pokreta, svjesno ili nesvjesno, to si ne mogu objasniti. U svom osobnom slučaju, kad se radi o napadima na mene, mogu i vrlo često moram trpiti, jer sam predsjednik i tim ljudima i to mi je zadaća kao predsjednika, to je uloga predsjednika stranke. Međutim, da se napadaju drugi ljudi, članovi Domovinskog odbora, da se napadaju tijela stranke na način da se ljudi prozivaju nečasnima, da se nazivaju izdajicama, kukavicama, da se sumnja u tijela koje su sami ti koji prozivaju odabrali, glasali za te ljude, e to već ne mogu dozvoliti. To za sobom povlači određene ishode i bojim se
da iz kuta predsjednika stranke, ali i meritornih stranačkih tijela, poput suda časti, da nećemo zaustaviti te procese kad jednom počnemo analizirati što je ko pričao. Jer, kako sam rekao, ovo su izbori, razina komunikacije se, nažalost, spušta, što je razumljivo, ali rekli smo do one točke kada se počinje šteti Domovinskom pokretu, tu ta priča staje. Tako da, što se tiče gospodina Radića, vraćamo se na pitanje i demonstracije sile. Čuli smo različite teze, na što smo jednostavno, slušamo već izvjesno vrijeme, teze kako predsjednik Domovinskog pokreta, odnosno Ivan Penava, odnosno ja osobno, nemam podršku, kako sam ja izmanipulirao stranku, kako evo, svi su zapravo negdje drugdje, samo nisu u podršci meni, pa smo šutjeli to i pustili da vidimo kuda to vodi. E onda u jednom trenutku, a danas je taj trenutak, smo odlučili pozvati ljude koji su stranka, pozvati da vidimo tko sa čim raspolaže, pozvati tri ključna čovjeka, najjača čovjeka, najjače pozicije u Domovinskom pokretu, to su ministri, pa iza njih odmah državni tajnici, pa iza njih ili možda iza njih, ako gledamo kroz zakonodavnu vlast, saborski zastupnici. I što smo zaključili? Da je od 11 njih 9 ovdje. Uopće i bez zamjerki da je zabranjeno biti na drugoj, trećoj i petoj strani. Ne, to je legitimno. Ali odakle vam pravo? Odakle vam pravo lagati? Odakle vam pravo manipulirati? Odakle vam pravo tvrditi da imate većinu, da ništa ne valja, da evo svi se bune? Pa koji su to svi? Volio bih evo danas i pitam vas i postavljam pitanje pred te ljude da mi kažu koji su to svi. Je li to gospodin Dujmović i gospodin Bujanec koji su na platnom popisu Z1 televizije, odnosno izvjesnog podoficira JNA? Je li to gospodin Peternel ili gospodin Dobrović kojeg bi volio da priupitate, ali ima ikakve odnose poslovne sa Pevexom? Zašto vam ovo govorim po prvi put? Samo malo sam odškrinio vrata. Cijelo ovo vrijeme od mene niste vidjeli ni jednu otrovnu strelicu upućenu prema bilo kome iz Domovinskog pokreta. Trpio sam svašta. Trpio sam uvrede da sam izdajnik, trpio sam uvrede da koaliram s SDSS-om, trpio sam uvrede da guram Srpske novosti, a da gasim Bujicu. Što šta sam dakle otrpio? Trpio sam, molim vas, i to ću vam istaknuti, što nisam očekivao od članova svoje stranke, da se pokojnog Darka Pajčića, mog šogora, dakle supruga moje žene, brani od mene. Ti velebni Hrvati, ti velebni domovinci brane moju obitelj koju sam ja ispratio u raku memorijalnog groblja, koju sam ja godinama obilazio u bolnici u svakakvim stanjima. Ti i takvi imaju obraz da to napraviti. E, dozvolite sad, malo sam samo odškrinio vrata i govorim i poručujem takvima, ne služite se takvim sredstvima, provedimo ovaj proces demokratski kako treba, vidimo ko s čim raspolaže, sve nam je na tragu vašeg pitanja otprilike jasno, znam da bi što šta htjeli, ali ne ide to tako. Apsolutno, dakle, što sam vam rekao, reći ću vam jedan primjer, vrlo jednostavan. Možda da se dotaknem, evo, gospodin Igora Peternela, to vam je primjer za sve ostale. Gospodin Peternel ovih dana priča i optužuje upravo ovo tijelo, ključno tijelo za provedbu izbora oko broja delegata i kaže kako je evo Zagreb zakinut u odnosu na Vukovarsko-srijemsku županiju. Ja bih vam poručio vrlo jednostavno. Ja sam rekao milion puta sa ovoga mjesta, dok sam ja predsjednik Domovinskog pokreta, meritorno u Domovinskom pokretu će biti rezultati rada, rezultati izbora. Kada gospodin Peternel postane gradonačelnik Zagreba,
a vjerujte mi, Marko, ja ću ga u tome svesrdno podržati kao i svi ovi ljudi, dat ću mu ruke koliko god je moguće, onda će Zagreb sukladno većem broju stanovnika imati puno veći broj delegata. Međutim, jedan je uvjet samo da bi dobio moju podršku, a to je da prestane nanositi štetu stranci kojoj pripada. Ukoliko se nešto dogodilo, što ja ne znam, o čem nisam informiran, a to je da su neki ljudi možda odlučili po svaku cijenu rušiti Domovinski pokret, vrlo brzo će nam to postati jasno. Znači, nitko od vas, vjerujem da dijelite moj stav, a ako je tako, to i podijelite, niste vidjeli otrovnu strelicu od nikog od nas prema bilo kom iz Domovinskog pokreta sve ovo vrijeme. Toliko su se punili članci, stupci, izjave destruktivnog karaktera, lošeg narativa, jednostavno razarajuće po Domovinski pokret, da je došao trenutak da poručim da je toga tome dosta. Da je Domovinski pokret stranka svih 11.000 članova koji mu pripadaju, da je dozvoljeno i poželjno imati različite stavove, ali do one točke kada se ne krene igrati prljavo, džonom, lažljivo, destruktivno i sve ono što smo i čemu smo nažalost svjedočili ovih dana u medijima. Sabina Tandrak, sad vi spominjete gospodina Peternela i više nego očito da je zapravo to nekakav sukob vas i gospodina Radića. Gdje je puklo između vas? Gdje je došlo do tog nekakvog raskola? Nemojte sad opet vraćati na gospodina Peternela, ali znamo... Ne mogu vam reći, Sabina, jer nije se dogodio neki trenutak koji je bio moment okidanja. Znači, svjedočili ste tome, mislim da vas ne moram, nije to tako davno bilo. Svjedočili ste kako smo išli redovno na predkoalicijske dogovore u vladu, na trgu Svetog Marka. Svjedočili ste, evo, tu su ministri najčešće bili u tom društvu s nama, sve bilo u redu i danas bi trebalo biti u redu da ne svjedočimo ovom ataku kojem svjedočimo. A vi i ja otprilike znamo, ako vam treba, doći trenutak kad ću moći posve otvoreno, ali vi i ja znamo tko ima kapital i tko, danas čitam jedan zanimljiv osvrt, kaže, bili Penava bio izdajnik Hrvatske i hrvatskog naroda, da je vlasnik Z1 televizije i Slavonske televizije. Mislim da sam vam sve rekao. Ne, ova stvar ne. Ajmo od prijetnje prvo, to mi je pa me poslije podsjetite na prva pitanja ako zaboravim. Dakle, nema govora o prijetnji. Jedino ako ćete shvatiti prijetnjom i statut Domovinskog pokreta, gdje piše da je svaki član dužan ponašati se pod određenim uvjetima, voditi brigu o ugledu, časti, dostojanstvu svakog člana, a poglavito stranke. E pa vas onda ja pitam kako bi vi tumačili izjavu da je, ne znam, Čiper... Vi ste kao gradonačelnik Vukovara to radili dok ste bili u HDZ-u, isto tako ste... Ajmo se probati držati linije i pitanja kojeg ste postavili. Da ne odgovorite evo sami sebi na pitanje, jel vama normalno da se to, ovo što sam vam ukazao, ako neko ide na bilo koga od naših članova, jel vama normalno, pa zašto to u statutu piše? Pa nismo stranku našli na ulici. Znači, uformili smo stranku koja konačno počinje funkcionirati kao uređena struktura. Ne može raditi kome što padne na pamet, mišljenje može imati, postoje točno u ovoj dvorani, je recimo jedno od tih mjesta gdje se to mišljenje kaže, ali nakon toga ići sa lažima, ponovit ću vam sada, sa lažima gdje određeni ljudi od Damira Biloglava, gospodina Damira Biloglava, do gospodina Dobrovića, svakom od njih sam osobno nudio mjesto državnog tajnika. Svakom od njih.
imaju obraza reći i izaći pred vas i reći kako su svi državni tajnici iz Vukovara i kako im se to nije nudilo. Svjedočili ste na momente tome. Gospodinu Dobroviću čak i mjesto ministra. Odbija. I to na vrlo korektan način. Evo, sad ću vam i detalj s predsjedništva iznijeti. Bio je zainteresiran za ministarstvo okoliša, a ovo je vrlo transparentno rekao, ukoliko je cijeli paket gospodarstva, ja ne mogu. Ali odakle ti onda, čovječe dragi, pravo pričati kako se nije o tome razgovaralo i komuniciralo? Kad sam pitao za mjesto državnog tajnika, odbio je, ali iskazuje interes za Fond za zaštitu okoliša. E to vam kažem, ako me po ičem znate uvijek 10 godina, znate me po istini, poštenju i da ne petljam i ne muljam. Čudim se i ne mogu se načuditi odakle ovi ljudi dođoše tek nedavno u politiku i odakle im pravo takve konstrukcije neistine iznositi. I čemu to služi nego rasturanje domovinskog pokreta? Gospodine Pena, mislim da je odgovorili zapravo na pitanje kako planirate pokrenuti te postupke protiv ljudi koji štete strančine njihovo izbacivanje, sankcioniranje? Protiv koga, Marko? Protiv koga? Protiv ljudi koje smatrate da štete stranci time krše stranački statut. Kada mislite, odnosno kada vi planirate pokrenuti te procese, sada ili nakon izbora? Imamo dana pred nama, vidjet ćemo što se događa i što će se nastaviti događati. Ponovit ću ono što je ključna misao, Marko, bez tih nekakvih sivih proročanskih nota, mi se nalazimo u sred izbornog procesa koji je otvoren za sve i gdje je razina komunikacije i gdje se jednostavno razina i poruka koje se upućuju je dosta labavija nego u normalnim okolnostima. Međutim, onaj tko nanosi štetu domovinskom pokretu, o tome mora sam razmišljati. Kad me to već pitate, neko može nanositi štetu nesvjesno, zbog neiskustva, jer ga ponese trenutak, a neke izjave i mnoge izjave su možda i planirane. Možda nije cilj, ponovit ću, da domovinski pokret bude u vlasti, možda nije cilj da domovinski pokret za 3 ili 4 mjeseca promijeni zakon o grobljima, na čemu radi radna skupina vrlo intenzivno, možda nije cilj, na čemu gospođa Mujkić radi već dulje od 2 mjeseca, da zaustavimo financiranje Srpskih novosti. Nego imamo bukače koji upravo to na čemu u tišini ljudi rade, predano mjesecima, imamo bukače koji nam to spočitavaju i kažu da smo tu izdali. 30 i nešto godina zakon o grobljima je na snazi. Ovakav kakav je. Ne da se ljudima 2 mjeseca šansa da pokažu što mogu. I to su demokrati, to ću samo reći, ne domoljubi i nekakvi desničari. To je namještaljka, to su plaćenici i neka se nastave razotkrivati. Volio bih da ih nema, volio bih da ih bude što manje ako ih već mora biti, ali ti i takvi će se prokazati sami, a nakon toga bit će ono što statut kaže i što tijela koja su meritorna za te slučajeve odluče. S gospodinom Radićem u proteklih dana, tjedana, namjeravate li, je li trenutak za to da ipak sjednete? Ne, ja sam s gospodinom Radićem zadnji put razgovarao na ukopu u kraj Međugorja pokojnog brata gospodina Stjepe Bartulice. Znači li to da on odbija vaše pozive, jeste li ga zvali, kako to da ne komunicirate? Nisam zvao, nemam potrebe zvati, zašto bi ga zvao? Mislim, da vas da i to raščistimo, jer znamo ko je predsjednik stranke. Ko koga zove? Je li se on vama obratio onda, nije u kojem trenu? Ne. Hvala vam svima na dolazku.